draga braćo misnici, draga braćo i sestre, možda ću početi malo neobično. Svi ste vi čuli za onaj vic kad su dvojica nosila ormare u svoj stan. Pa kad su došli na treći kat, kolega kaže svom kolegi: imam ti dvije stvari reći, jednu radosnu i jednu žalosnu. Koju želiš prije? Da kolega kaže: reci mi tu radosnu. E, već smo na trećem katu. A koja je žalosna? Promašli smo ulaz. Tako ću ja na svoj način prvo s radošću početi, a možda će nekima baš neugodno biti čuti onaj drugi dio. Neću baš 50 minuta za 50 lijeta govoriti, ali nisam ni došao za par minuta. Toliki put prevaliti, a do sljedeće 50. obljetnice vi ste zaboraviti što sam ja pričao. Puno raduje me kad vas vidim oko oltara. Raduje me da ste sačuvali vjeru svojih otaca. Raduje me da svjedočite vjeru ovdje. A vjera je skupo koštala naš hrvatski narod, bez obzira iz kojih krajeva. Ljudi su za tu vjeru ginuli, umirali, svjedočili, zatvore ponosili, ali vjerni ostali. I zato želim vas ohrabriti u ovom jubileju da istinski, pokušate ustrajati u toj vjeri. Ali ne samo vi, nego tu vjeru valja u baštinu ostaviti pokoljenjima. Jer obitelj je prva škola vjere. Vi dobro znadete da u obitelji kada doživite oca, majku, kako se mole, kako se ispovijedaju, kako drže do nedeljne mise, ne treba vam veća propovijed. To je najjača propovijed svakome od nas. Nije važno što smo mi postali bilo svećenici, redovnici, redovnice, pa i ja kao kardinal. Temelj moje vjere bio u kući, gdje se molilo, gdje se Boga bojalo, gdje se Boga štovalo, gdje se Božja držala. I zato sam radostan da vas vidim u hramu Božjem, a to je divno doživjeti, to ste i rekli u svojim osvrtanjima na 50 lijeta. Živjeli smo u zajedništvu, kao braća i sestre. Nije to fraza, to je duboka istina. Mi smo braća i sestre po krvi Kristovoj. Mi znademo da u obitelji računamo rodbinstvo, braća i sestre, po onoj krvi roditeljskoj ili rodbinskoj. Ali ovdje je puno veće. Krv Kristova nas je ujedinila u jednu crkvu. I u njoj smo mi svi braća i sestre, bez obzira koliko godina imali, koliko znanja imali, koliko sposobnosti imali. Svi smo mi djeca Božja. Na poseban način to je Kristovo uskrsnuće donijelo, jer nam je obnovilo to dostojanstvo. I veće je to što smo po Kristovom uskrsnuću dobili dar dostojanstva djece Božje nego što smo stvoreni. To crkva moli. Zato želim upravo u ovom jubileju u vama probuditi svijest, svijest vaših korijena, vašeg identiteta, vaše vjere.
na poseban način hrvatski narod kroz povijest posebno je bio prepoznatljiv po tri stvari. To je križ. Križ nije bio samo znak. Križ je bio sadržaj života. I posebno mi koji smo živjeli s drugima i drugačijima na prostorima bilo Bosne i Hercegovine ili drugih krajeva. Znalo se ko je katolik, koji na vratima ili dvorišta ili kuće ima križ, to je kršćanska kuća. Dakle, križ je bio sadržaj, nije bilo kuće da u kući nije se držalo križ na zidu. I često puta, kada nam je bila muka, znali smo upravo pogledati na taj križ i reći Isuse, pomozi. To je naše pouzdanje u Boga. Posebno ona vremena kada je ovdje Berlin, dobro pamti koja su to vremena, kad su bila dva bez duše, treći bez glave. I zato je prevažno bilo taj križ, je bio hrabrost naša. Izdržati, ustrajati, vjeran biti. Tako ste to stavili u geslo ovog jubileja. Međutim, drugi znak naše identiteta jeste pobožnost Majci Božje. Nije to nakako usput. Jer s tog križa Isus nam je dao svoju majku. Preko učenika Ivana, evo te majke. I kaže Sveto pisma, učenik je uzeo tog časa za svoju majku. Kroz našu povijest, burnu, kad smo uvijek morali se braniti i uvijek nas napadalo i optuživalo, kao i danas, onda smo hrlili Mariji, njoj se preporučivali, njoj zavjete činili. Gospa je na svoj način protkala našu povijest, našu vjeru. I moram priznati da rado sjednem u svetištima ispovijedati, pa znam upitak pokojega koji je davno otišao iz svoga kraja. Pa šta te je povuklo? Ma nekako ovdje se skrušenije ispovijedim. Ovdje očistim dušu, ojačam vjeru. Ta naša Gospina svetišta sve više okupljaju. Nekad je bio Božić kad smo se više okupljali. Sad je Velika Gospa. Nema svetišta, na tisuće se okupe. Nije važno gdje žive. Ove željezne ptice donesu nas u svoj rodni kraj, u svoj zavičaj. Ljudi dođu, mole. Možemo moliti na drugim mjestima. Ali, kod kuće, tamo kod Gospe, a srce se razgali, smiri, Bogu se prepusti i utješen odlazi svome domu, svome radu, svojoj obitelji. To je posebno bilo označena naša povijest. Vidim i ovdje držite Fatimsku Gospu koja vas prati. Ali, treći znak, na poseban način želim vas tu upozoriti. Mediji žele unijeti razdor u hrvatski narod. Ne svi, čast poštenima, čast istinitima, ali onima koji su plaćeni da truju javnost, oni žele nama otrgnuti to jedinstvo s crkvom. Pa sada pojedine papine izjave tako manipuliraju da hrvatski narod tobože jeste protiv pape. Kad bi blaženi Alojzije ustao sada iz groba, što nam je on rekao? Budite vjerni crkvi. I danas to poručujem,
Treća stvar koja je obilježila našu povijest jeste vjernost crkvi, vjernost papi. Svetost jednog blaženog Alojzija ne ovisi ni od biskupa, ni od pape. On je već svet. Zato ne dajemo se tim javnim mnijenjem zatrovati. Sačuvajmo tu vjernost. U tome vas radosno podržavam i hrabrim. A onda na poseban način ne zaboravimo Bogu zahvaliti za dar vjere. To je najveći dar što na zemlji imamo. Mi često puta smo ovim javnim mnijenjem zaraženi, pa nas trka za imanjem, trka za trošenjem, trka što više uživati, pa izgubimo osjećaj što je važnije, što je preče. Rekao bi vama, posebno roditeljima, ako nećeš prenijeti vjeru u Isusa Uskrsloga, ništa nisi djeci ostavio. Možeš mu ostaviti kule, ako mu tu vjeru nisi ostavio, ništa mu nisi ostavio. Zato želim na poseban način prigodom ove obljetnice u vama probuditi osjećaj. Hvala ti, vjera me sačuvala, da se ne izgubim, da ne propadnem. Mnoge je možda načela, mnoge je urušila, posebno brakove. Brojne je Sotona uspio ucrvati, posvađati, razvesti. Međutim, iako se dogodilo, nek ne izgube vjeru, u Boga se pouzdati. Biću osoba, nemojte mi zamjeriti. Rastao sam iza Drugog svjetskog rata, kada nije bilo ni kruha, ni ruha. I bilo se i oskudno, nismo šta obući, a nije bilo ni kruha dovoljno. Ali nikad nismo osjetili da smo nesretni. Zašto? Bilo u kući ljubavi. Kućna ljubav je sve nadomjestila. Ma nije slučajno Isus danas u evanđelju rekao: ljubite se međusobno. To je najdraži kruh. Ljubite se međusobno, potom će se prepoznati da ste moji. Zato želim upravo to, da vas ta ljubav veže uz Isusa Uskrsloga, uz crkvu, uz vjeru, uz sakramente. Zato vas potičem, zahvaljujući za dar vjere koja vas je očuvalo, da ne izgubite, prenesite tu vjeru na buduća pokoljenja. Nedavno sam dobio jedno pismo od jednog našeg vjernika. Kad je polazio u Australiju, onda mi kaže: kardinale, moram ići sa obitelj, bojim se za vjeru svoje djece. Nije to bilo neki dan, prije nekoliko godina. Onda neki dan mi piše: otišao sam u daleki svijet misleći da će moja djeca sačuvati vjeru. Moj kardinale, ne samo da su oni izgubili, i ja sam počeo gubiti vjeru. Utopio sam se u sredinu u kojoj živim. Braćo i sestre, stara je poslovica: kad pređeš prag kuće, poštuj zakon kuće. I vi ste prešli prag ove domovine. Red je poštivati ona pravila i zakone ove zemlje. Ali to ne znači da trebaš izgubiti ono što si ponio sa svoga ognjišta, vjeru Otaca, ljubav prema svome identitetu. Upravo zahvaljujući onima koji su vas prihvatili, počevši od mjesne crkve i državnih struktura. Ali nemoj zaboraviti gdje si nikao. Ovdje će, to je onaj drugi dio što sam najavio. Nemoj zaboraviti. I svi imate u svojoj kući križ na kojem piše
Isus Nazarećanin, kralj židovski. Umro je pod svojim rodnim, po svojim zavičajima. Nazarećanin, nije se stidio biti. Nemoj se stiditi svoga kraja, svoga zavičaja. Nemoj se stiditi svojih korijena. Čuvaj svetinju otaca i to prenesi na pokoljenja. Ali ne samo to. Mnogi ste pošli, netko od prisile, a netko od želje da više ima i više troši. Nemoj zaboraviti grobove svojih predaka. Odveli svoju djecu tamo, pokaži im gdje leži djed, baka, prabaka, pradjed, možda otac i majka. Pokaži im, neka se pomole. Ako to zaborave, ko će tebi da grob doći, znaj sigurno da će i tebe zaboraviti. To je zakon. Zato vas hrabrim, ne zaboravim. Ali onda moram reći jedno pastirsko iskustvo. I to je ono drugi dio moje besede. Obilazeći svoju nadbiskupiju, ali ne samo svoju, susrećem te naše starce, starice, koje kroz prozor gledaju, pa kad neko naiđe, odmah brišu suze da se ne vide. Šta je bako, što će stalno na prozoru? A sinko, pa sve mislim da će doći. Ubi me ova samoća. Ubi me, nemaju vremena za mene. Nekad su mi dolazili za Božić i Uskrs, sad mi samo pošalju onu SMS poruku, ne možemo ti doći, zauzeti smo. Ne mogu ja od toga živjeti. Ne trebam ja para, trebam srce. Kako je meni slušati tu priču? A poštuj oca i majku da dugo živiš i dobro će ti biti na zemlji. Ne znam što se dogodilo u ovom vremenu u kojem su prvo počeli ubijati nerođenu djecu da nam ne smetaju, da mi možemo uživati. I zakone donose i oni u parlamentu misle da su jači od Boga ako dignu ruku protiv života. Božja je zadnja. Mogu kako hoće, a neće dokle hoće. Isto tako tužno mi je kako smo to zaboravili da četvrta zapovjed nas upućuje poštivati svoje roditelje. Zato vas hrabrim, postanite svjesni svoga identiteta, svoga korijenja i gnijezda iz kojeg ste poletili. I znajte to učiti svoju djecu, da znaju korijenje iz kojeg su došli. Zato slaveći jubilej, to je, rekao sam sinoć, obvezuje postati svjesni sebe, svjesni svog poslanja i svoga zadatka. Zato, braćo i sestre, ovdje živeći, budite svjedoci ovdje, ono što jesmo kroz povijest bili, ono što danas moramo biti. I dobro možda znadete da je danas godišnjica kad je u Hrvatskoj referendumom odcijepito iz stare Jugoslavije. Danas je godišnjica. Nije to jednostavno proživljavati. Pa sam ja rekao jednom ambasadoru koji mi je počeo govoriti kako mi u Bosni trebamo se asimilirati ili seliti. I sam rekao, dragi gospodine, ti to što pričaš primaš plaću, a ovo je moj život. Mi smo preživjeli Turke 400 godina i komuniste i vas ćemo ko Boga. Preživjet ćemo i opstaćemo. Mnogi
koje nisu uspjeli oružjem nas istjerati, sad nas perfidnom politikom gone. Ne dajmo se uništiti, nego budemo narod koji zna voliti sebe, ljubi bližnjega kao samog sebe. Ako znamo voliti ono što nam je Bog darovao, znaćemo cijeniti kod drugoga to. Zato, braćo i sestre, hrabrim vas, ostanite vjerni kako ste napisali u svome motu, vjerni Bogu i svome domu, vjerni korijenima i shvatiti naše poslanje, prenijeti to divno blago svoga identiteta, vjere, kulture i jezika, prenijeti na buduća pokoljenja i biti zahvalni svima koji su nam na tom putu, smijem reći križnom putu, bili rame za plakanje, bili potpora za opstanak. Blagoslovi ih Bože, blagoslovi, neka ne posustaju biti uz nas i s nama, da ustrajemo biti vjerni. Zato danas na poseban način ova Isusova u evanđelju, ljubite jedni druge. Nova zapovijed. Ma to svi govore ljubite. Ali drugčije je što Isus kaže. Ljubiti Isusovom zapovjeđu, to znači svjedočiti da smo njegovi. Zato želim da u ovom jubileju poraste ta svijest, svjedočiti da smo djeca Božja i braća u Isusu Kristu. Amen.